Želim prokomentirati malo situaciju sa Binanceom zato jer sam vidio na nekoliko kanala, na nekoliko Twitter profila, nekoliko utjecajnih ljudi u, u kripto svijetu komentiraju tu situaciju baš na jedan takav način i slažemo se oko tog stava i htio sam ga podijeliti sa vama. Vas osobno pitam da li koristite Binance, da li ste zadovoljni sa Binanceom, slobodno napišite u komentar da li držite jako puno sredstava na Binanceu. Bojite li se da sutra Binance padne možda? Što bi se moglo događati na tržištu i tako dalje? Neko vaš mišljenje slobodno napišite. Međutim, cijela ova situacija sad kako su u Americi odlučili da će oni kao zaštititi američke državljanine od tog bank run. Znači što ako se dogodi ako mi kao Amerika krenemo oštro na Binance, nas je briga za naše drage Amerikance jer oni jako puno njih ima računa na Binanceu i kao nećemo ih mi gaziti do kraja. Zato jer ako krene taj Bank Run, ako svi krenu povlačiti sredstva sa Binancea postoji velika velika opasnost da će Binance puknuti i vi ćete ostati bez svega što imate na Binanceu. To je ta priča koja ide od političara, od moćnika prema vani kad je Binance u pitanju. Međutim, postoji i ona druga strana koja je ovdje puno zanimljivija ljudi a to je vraćanje nekoliko mjeseci unatrag i u onu situaciju kad je krenuo najveći orkestrirani napad na Binance i kad smo imali nekih nekoliko milijardi dolara povlačenja sredstava sa Binance, a Binance nije ni trepno. Binance nije ni trepno, sva ta sredstva su izvučena, ljudi su povukli u panici a, sve svoje kriptovalute sa Binance, jer Binance propada, naravno, Binance je prošao neokrznuto. I sada, sada jednostavno imamo situaciju da je Amerika doslovno dovedena u situaciju da ako krenu još jače na Binance i ako se dogodi taj bank run, kako vole ljudi kazati, ako svi, baš svi krenu povlačiti sredstva sa binance Amerika je u panici, što ako se to dogodi i što ako Binance ima taj novac, što ako Binance isplati svima njihove isplate, zahtjeva za isplate, kao što CZ kaže, normalno, pa mi imamo ta sredstva, mi smo, sasvim smo, pokriveni smo jedan kroz jedan. Tada bi to bio jedan od najvećih poraza svih onih koji napadaju Binance. I oni sada, umjesto da idu do kraja u tom ratu, zauzimaju neke, neke pozicije za neko lagano povlačenje, za neki kompromis, za nešto ono, ajde, ćemo ti neku kaznu od 40-50 milijuna plati to i show must go one zato jer su svjesni ako nastave inzistirati da bi mogli opasno izgubiti, da bi mogao Binance na kraju biti u pravu. Ljudi, što mislite o ovoj temi od srca vas molim napišite u komentar i dajte jedan like, taj vaš like će puno pomoći u razvoju ovog kanala i naravno imate još videa tu na kanalu, nemojte nešto propustiti. Vidimo se uskoro.